Esselamu alaikum i dobrodošli na još jedan sat bosanskog jezika i književnosti. Musa Ćazim Ćatić, poezija. Najbolja kćerka između sviju kćeri, mirisni cvijet s pejgamberove grane, bijaše čista, bez ikakve mane, ko njena srca postojana vjera. Musa Ćazim Ćatić je rođen u Odžaku 12. marta 1878. godine, gdje je pohađao mekteb i osnovnu školu. Godine 1898. odlazi u Carigrad, gdje se upoznaje sa Osmanom Đikićem, a već godinu dana kasnije vraća se kući gdje i služi vojsku. Ponovo odlazi na školovanje u Carigrad 1902. godine, gdje se prvo upisuje u poznatu medresu, potom prelazi u gimnaziju. S obzirom da nije imao materijalne potpore, već sljedeće godine vraća se u Bosnu. Sarađuje u brojnim listovima i časopisima, ponajviše u Beharu. 1912. godine odlazi u Mostar i postaje glavni urednik časopisa Biser. To je period njegovog najintenzivnijeg rada. Piše pjesme, eseje, kritike. Umro je 6. aprila 1915. godine i sahranjen je na Tešanjskom groblju. Na njegovom mezaru u Tešnju stoji isklesano: ovdje leži pjesnik odličnoga dara, koji nije tražio časti ni šićara, već boemski živio i čuvenstveno pjevo, dok ga smrt ne doprati do ovog mezara. U ukupnoj bošnjačkoj književnosti teško je naći pjesnika tako raskošnog pjesničkog talenta kakav je Musa Ćazim Ćatić. Naslijedivši poetska načela Safetbega Bašagića, Ćatić se oslanja najprije na usmenu liriku, dok susret sa stambulskim simbolistima ne samo da mijenja tok njegove poezije, nego i tok ukupnog bošnjačkog pjesništva. Unutar svog stvaralaštva spaja orijent i okcident, erotiku i mistiku, prošlost i sadašnjost, kao i brojne druge naizgled nespojive svjetove. Musa Ćazim Ćatić je uglavnom pisao sonete. Sonet je pjesnička tvorevina sastavljena od 4 strofe, od kojih prve 2 imaju po 4, a naredne 2 po 3 stiha. U bošnjačkoj književnosti 2 su najbolja pjesnika soneta: Musa Ćazim Ćatić i Skender Kulenović. Svoje sonete posvetio je ženama. Musa Ćazim Ćatić započeo je stvaralaštvo u stilu svog prethodnika Safetbeg Bašagića. Ono što je kod Bašagića bila romantika, kod Ćatića je bila čista emocija, muzika i slika. Ćatić je pisao rodoljubivu i ljubavnu poeziju. Ima dosta antičkih motiva. Prisutan je uticaj divanske književnosti, motiv idealne drage. Žena se javlja kao čest motiv. Prisutan je uticaj narodne književnosti. U malom ciklusu rodoljubivih pjesama, objavljenom u Bosanskoj vili,
Ćatić je objavio pjesme srpskog nacionalnog opredjeljenja ostvarene na iskazima nacionalnog poštovanja, gdje veliča spomen srpskih i muslimanskih velikaša i junaka. U ovom ciklusu Ćatić izražava osjećanja divljenja i poštovanja prema srpskim pjesnicima, te osjećanja prezira prema izrodima i nacionalnim izdajnicima. U ovom ciklusu ima i pjesama koje su posvećene rodnom gradu. Čitav jedan niz Ćatićevih pjesama koje obrađuju motive iz religiozne mitologije predstavlja himnu Muhamedu i islamu. O Muhamedu. Mudra mu knjiga bila svaka riječ, a svako slovo simbol svih ljepota, šerijat pun mu mladosti, života, i mladost će mu dovijeka teći. U dragom srcu vječni žar mu vri, sunce što samo trake pravde sije i ljubavlju nam duh snaži i grije. Umnici njemu klanjahu se svi, jer on je bio Božijeg svjetla sjena, najveći čovjek kroz sva vremena. Ćatić je najviše pisao ljubavnu poeziju. U nizu njegovih pjesama on slavi ženu i njenu moć koju ima nad osjetljivim i umornim pjesnikom. Žena je postala simbol kome se on klanja. Ćatić je u ciklusu o ženi u 17 soneta opjevao historijske primjere znamenitih žena sa izrazima pjesničkog divljenja prema njihovim djelima. Ljubav je za Ćatića tajanstvena sila strasti, krvi, san, blaženstvo, trenutak na ivici svijesti i beskonačnosti. Ali više od svega, trenutak mira i spokojstva. Ja imam Dilber dragu. Ja imam Dilber dragu. Divna je ko pjesma laka s febovih zlatnih struna. Njena je oka pogled etirna plava traka koju prosipa luna. Ja imam Dilber dragu. Prijesto je njeno čelo gdje genij ljepote sjedi. Nad njim se pramenje kose ko svilen baldahin splelo i snijeg se balzam cijedi. Ja imam Dilber dragu. Tanke su obrve njene, lukovi ljubavnog boga, a guste trepavke strijele što me 100 put raniše u dno srdašca moga. Ja imam Dilber dragu. Lica joj cvjetnjaku sliče što tek ga mašta stvara. Najljepši zame ljiljan u tom cvjetnjaku niče i dušu moju cara. Ja imam Dilber dragu. Krilati osmijesi lete s njenih usana malih, pa moja mašta ih lovi i od njih stihove plete, slične rumenoj lali. Ljubavna pjesma. Opis žene u njoj je renesansan, južnjački. Dobija se utisak nestvarne, zračne ljepote jednog bića koje je više poetska vizija nego stvarna žena. Žena je kao utočište, azil. Ljubomorno je čuva od svijeta. Hvala na pažnji.